traženje znanja i učenje na različitim stepenima. Najveći stepen jeste da musliman nauči ono što ne smije od svoje vjere ne poznavati. I naučiti takve stvari je nužna stvar za svakog muslimana. Time će znati šta da vjeruje i njegovi ibadi će biti ispravni, njegov ahlak će biti lijep i njegova poslovanja će biti u redu.